Gaši i prije toga zaprijetili Ramizu. Oko pet sati u nedjelju ujutro, Torlaković je napustio Royal Sam. Nije primijetio ništa sumnjivo jer je automobil bio uredno zaključan. Po prvim procjenama nakon uviđaja, nekoga je pratio i u trenutku kad je došao do stupske petje, daljinskim upravljačem aktivirao eksploziv koji je bio postavljen ispod sjedišta samo nekoliko sati kasnije, teško ranjeni Tajbe Torlaković podlegao je u bolnici Koševo. Kejo i zašto je ubio taj Torlakovića, pitanje je na koje ovih dana svi pokušavaju dobiti odgovor, kao i na pitanje zašto je baš on prva žrtva obračuna Sarajevske mafije. Upravo je Torlaković svojevremeno važio za bliskog prijatelja i saradnika Ramiza Delalića, dok ovaj nije otišao iz Sarajeva, kao što je znano da je prijateljstvo i suradnju razvio i sa Gašijima. Da li je zaista on bio meta? Jedna od prvih verzija koja je stigla i do istražitelja jeste da je opet u pitanju napad na braću Gaši, koji pak i dalje uporno ponavljaju kako im nije jasno ko bi mogao imati nešto protiv njih. Ali sve se više šuška kako je očito da su, osim Ramizu Delaliću, još nekome ostali dužni. Kome? Vjerovatno bi to i gaši željeli saznati, osim ako već ne znaju, jer ako su već oni meta, samo je pitanje dana kad će biti pogođeni, komentira jedan od istražitelja ovog slučaja. Pripadnici zelenih beretki, na čelu sa Eminom Švrakićem, više su no zainteresirani da se Torlakovićev ubica otkrije, priča se da su gašijima rekli kako njih smatraju odgovornim sve dok im ne kažu ko je postavio eksploziv. Među onima koji ne vole gašije u Sarajevu otvoreno se govori da su oni krivi za eksploziju kako bi sve svalili na Ramiza Delalića i umanjili njegov uticaj u gradu. Svoju tezu ovi istražitelji potkrepljuju podatkom kako gašiji nisu viđeni na Dženazita i Bator Lakovića. Mada, jesu viđeni, ali ne i prepoznati, bili su zamaskirani kapama, držali su se sasvim po strani, ničim ne skrećući pažnju na sebe i otišli su među prvima taksijem. Pažljivi analitičari zbivanja u Sarajevu tvrde da ovi sukobi, bez obzira koliko se doimali lokalnim, ipak prelaze granice kantona kao uostalom, i poslovi glavnih aktera jednako uspješnih u Republici Srpskoj, ali i Zagrebu, Beogradu, Crnoj Gori. Da postoji bolja međuentitetska saradnja, vajkaju se, možda bi se zaista pokazalo da eksplozije koje postaju svakodnevni način obračuna BH. Mafije u svim dijelovima zemlje zaista imaju nešto zajedničko. Ali uz tužioce, koji izgleda, jedini u gradu ne vjeruju kako su serija eksplozija i ubistvo Torlakovića posljedica razgranatog organiziranog kriminala u Sarajevu, teško da će se ikad išta riješiti. No, da ni njima nije baš jednostavno svjedoči podatak da su konačno priznali teror u BH prijestonici, iako neki pravnici smatraju da je tužilac već zapečatio Torlakovićevo ubistvo upravo lociranjem u terorizam, više je no jasno da će potraga za upaljačem i onim koje je njime dirigirao, zahtijevati brojne odgovore i pred međunarodnim djelatnicima u BiH.